ono što će meni bar u glavi ostati upamćeno kao prva velika utakmica Luke Modrića u reprezentaciji. On je tada, odnosno on, Slaven Bilić je tada promijenio formaciju, ostavio Olića kao on samog napadača, u sredini mu je bio Kovač, Rakitić, Modrić, ima je desetku ovoga. Niku Krančara. Krančara na deseci. Ima je s desne strane Srnu koji je dolazio visoko, koji je to rastezao. To je prva, ono, baš prva utakmica Luke Modrića gdje ti možeš reći on je preuzeo momčad, on je tu bio najbolji, on je vodio.